O slobodi govora, o činjenici da mi koji smo u politici, koji smo dužnosnici, obnavljamo javne dužnosti, trebamo, kada smo mi u pitanju, kada je kritika upućena nama, imati tu višu razinu tolerancije. To uopće nije dvojbeno. Vjerujem da bi za ono što je nama često puta upućeno, neki drugi koji ne obnavljaju takvu vrstu dužnosti u Republici Hrvatskoj, drugačije reagirali. Ja osobno sam često puta bio meta takvih napada, nikad mi na pamet nije padalo da bi protiv onoga ko mi je tako teške riječi često puta uvrede uputio na bilo koji način pokretao bilo kakvu vrstu postupka. Prema tome, ja ne mogu suditi o tome da li je konkretno za policiju u tom pojedinom slučaju doista napravljen prekršaj, da li je povrijeđen zakon o prekršajima ili zakon o kaznenom postupku, to ne mogu suditi, tim se ne bavim. I ja vjerujem da je policija postupila onako kako je trebala i morala postupiti. Ali pri tome naglašavam, mi koji obnašamo određene dužnosti moramo znati se nositi, ne s kritikama, to je ono što je normalno, nego često puta i uvredama, često puta i teškim lažima i objedama na vlastiti račun, ali zato smo tu gdje jesmo i to trebamo znati otrpjeti. Ali govorim time, na nikakav način ne želim oduzeti pravo niti policiji, niti institucijama progona da provode zakone koje je donio Hrvatski sabor.